Bok svima, ja sam Ivan Đuričić, glumac sam iz Zagreba. Glumom se profesionalno bavim nekih 10 godina. Moje ime je Ivana Vukićević, s dva meka Č. Volim i putovati, volim učiti nove stvari. Ja sam Vučić Peti, profesionalna sam glumica. Mišo Mihočević iz poprilično umjetničke obitelji. Moj djed je bio violinista, naime. I ja sam u stvari praktički cijeli život negdje oko, uz, ispred, na pozornici, čitav život. Manje više mi je vezan negdje uz kazalište, uz glumu. Ja sam Katica Šubarić, glumica. Dolazim iz Osijeka i rođena sam 30.11. što znači da sam horoskopski strijelac. Ja sam Natalija Đorđević, rođena sam u Zagrebu i u Zagrebu sam diplomirala na Akademiji dramske umjetnosti.